Od malih nogu učili su nas da je štednja ključ bogatstva. Da moraš ići u školu, dobiti diplomu, raditi 40 godina i jednog dana, možda, uživati u mirovini. Ali što ako ti kažem da su to najveće laži koje te drže siromašnim? Prva laž, štedi novac i bit ćeš bogat. Inflacija svaki dan smanjuje vrijednost tvojeg novca. Novac u banci stoji, ali cijene rastu. Istinski bogati ljudi ne štede, oni ulažu. Bilo u nekretnine, dionice, vlastiti biznis ili znanje, oni znaju da novac mora raditi za njih, a ne obrnuto. Druga laž, novac je zlo. Ova rečenica stvara osjećaj krivnje. Kao da želiš biti dobar čovjek. Ne smiješ željeti bogatstvo. Ali novac je alat. S njim možeš pomoći drugima, kupiti slobodu, ulagati u ono što voliš. Siromaštvo nikome nije pomoglo, ali novac, kada je u pravim rukama, može mijenjati živote. Treća laž, igraj na sigurno. Rečeno nam je da ne riskiramo, da ne pogriješimo. Ali bez rizika nema rasta. Ljudi koji su promijenili svoje financijsko stanje bili su oni koji su pokušali, pogriješili i naučili. I posljednja laž, novac dolazi samo kroz težak rad. Istina je da dolazi kroz pametan rad. Tvoj trud treba imati strategiju. Ne radi se samo o satima, već o smjeru u kojem ideš. Mnogi rade teško cijeli život, a na kraju imaju malo jer nisu znali kako da njihov rad generira prihod, čak i kad spavaju. Vrijeme je da prestaneš vjerovati ovim lažima. Počni učiti o novcu, kako se kreće, kako se ulaže, kako se štiti i umnožava. Jer istina je, nije stvar u tome koliko novca imaš, već koliko znaš o njemu.